Ja sam Renzo Baulić s odjela za psihologiju i za mene studentski grad više predstavlja dnevne aktivnosti. Mislim, noćne aktivnosti su studentima naravno bitne da imaju gdje izaći na večer opustice, ali osim toga na studiju imate velike rupe u predavanjima, po 2-3 sata povremeno. Neki studenti ne žive toliko blizu fakulteta da im je ok ići kući, odmoriti kući pa se vratiti na fakultet, tako da ono što je bitno za studentski grad, osim tog noćnog života, za kojeg pretpostavljam da je dosta ljudi spomenulo, je i imat prvo dobar kafić kraj fakulteta gdje mogu se popiti kavu između predavanja. U Zadru primjerice studentski klub Božo Lerotić, nama je to super dodatak gdje student može otići igrati stolni tenis, PlayStation, društvene igre, popiti kavu i uglavnom osim tih dnevnih aktivnosti koje su tako samo popiti kavu sist, ono što bi studentski grad svakako treba imati je ponudu nekih, ajmo reći, nesvakidašnjih dnevnih aktivnosti, primjerice studentske ulaznice za muzeje, studentske ulaznice za kazališta, da se ne svede sve samo na ili učimo ili pijemo i partijamo vanka. Naravno, bitno je da imaju gdje popiti i propartijat, ali bitne su i ove dnevne aktivnosti.